još ni krenuli na more, a dočekali smo početak sezonskih sniženja u Porta Novi. Najbolje vrijeme za najbolje komade koji vas sada čekaju po najpovoljnijim cijenama. Ima li bolje pozivnice za dolazak u omiljenu shopping destinaciju od ovoga? A ne pamtimo kada je ovoliko uzbuđenja kod posjetitelja Porta Nove izazvalo neko otvorenje, kao što je otvorenje novog i još većeg Sinsea. Možda razlog leži u tome da ovaj popularni i cijenama povoljni brend, osim kolekcija za žene, od sada u Porta Novi nudi kolekcije za muškarce, djecu i dom. Na puno više kvadrata i dalje u prizemlju Porta Nove postaće vaša nezaobilazna lokacija, sigurni smo u to. Iako je trgovina već otvorena prije koji dan, svečanom otvorenju nazočili smo u subotu 2. srpnja uz poklone i iznenađenja za sve koji su se tamo našli. Broj nepoznavatelje vrhunskih Vartex proizvoda kao i one koji će to tek postati zasigurno je oduševilo novo prodajno mjesto Varteksa, smješteno na prvom katu centra na prostoru od 190 kvadratnih metara i suvremeno uređenim interijerom koje kupcima garantira izvanredan doživljaj kupovanja. Odjeća je izrađena od vrhunskih tkanina, ženske i muške Vartex kolekcije u skladu su sa svjetskim modnim trendovima i zadovoljit će sve one koji traže vrhunsku kvalitetu dizajna. A ono što će svakako oduševiti ljubitelje starih vozila jest izložba oldtimera na parkiralištu Porta Nove. Iduće subote 9. srpnja od 9 do 12 sati moći ćete razgledati velik broj jedinstvenih automobila koji stižu iz čitave regije. Njihova je vrijednost iz godine u godinu sve veća, a njihov emotivni značaj neprocjenjiv. Postanite na jedan dan i vidio automobilističke kulture. Vidimo se!